Marko, prije svega čestitke na potpisu za svoj Dinamo. Želimo ti dobrodošlicu natrag. Za početak ćemo te zamoliti da nam kažeš kakve su emocije, kakve su razmišljenja. Hvala prije svega. Pa uvijek je lijepo vratiti se doma. Mogu reći da sam stvarno jako sretan. Veselim se ponovno ići u neke nove pobjede sa Dinamom. Nema tu neke prevelike filozofije, stvarno sam presretan, vratio sam se doma, ovo je moj klub, dat ću naravno sve od sebe kao što sam uvijek davao, tako da nadam se da će i ova epizoda u Dinamo biti jednako sretna koji je ona prošla i nadam se može čak i bolje. Iza tebe je sjajna godina, vratio si se u hrvatski nogomet, konkretno u Rijeku, imao si sjajnu sezonu, krunio si to odlaskom na Euro i možemo reći da šećer na kraju te sezone upravo evo tvoj povratak u Dinamo. Je, slažem se. Mislim da je sezona bila dosta dobra. Da, vratio sam se, u biti jedan od ciljeva mi je bio vratiti se u reprezentaciju, to sam i ostvario. Odlazak na Euro isto tako. Nažalost, rezultat nije bio najbolji, ali evo šta je tu je. Zato je danas malo sretniji dan, povratak u Dinamo i eto, jako sam sretan i veselim se svemu što slijedi. Prošlo je 8 godina, svi se sjećamo i tvoje zadnje utakmice ovdje protiv Vardara. 8 godina je iza nas, da li si pratio Dinamo, kako vidiš Dinamo danas, pogotovo u tim nekim europskim utakmicama, što je vjerojatno i možda najveća razlika u odnosu na tvoje vrijeme kada si bio ovdje? Jesam, naravno, pratio sam cijelo vrijeme. Pa da, mislim da se Dinamo digao na još jednu razinu više sigurno u odnosu na ono vrijeme kad sam ja bio. U Europi su, kako da kažem, onda smo bili, ajmo reći, još novi, uvijek je bila neka nervoza igranja u Europi. Sad, kad god sam gledao, sam imao osjećaj da se igra sa stavom, da su dominantni. Ostvarivali su se i dobri rezultati u Europi, tako da definitivno jedna nova razina u odnosu na ono vrijeme kad sam ja bio. I evo, nadam se da će tako i ove sezone i u sezonama koje slijede, da ćemo ostvarivati dobre rezultate u Europi, kako u HNL-u i u Kupu. Vjerujemo da ti prilagodba neće trebati ovoga na tvoj klub, ali premda je prošlo 8 godina, u slačionici te čekaju nekakva poznata lica, prije svega kapetana Demi i tvoj, pa i vrlo dobar prijatelj, Marko Rog. Je, da. Mislim da mi neće previše vremena trajati za prilagodbu. Da, i sa Akijem i sa Rogom sam dijelio slačionicu i onda kad sam zadnji put bio ovdje. Tako da veselim se naravno i zbog njih dvojice isto tako i mislim da će ovo biti jedna lijepa sezona. Dinamo je proživio jednu od zaista na kraju krajeva savršenih sezona, do upla kruna je iza nas, navijači su na tribinama, očekuje se uzbudljiva nova sezona. Kakva su tvoja očekivanja? Znamo da Dinamo, osim naravno HNL-u, u Europi starta u play-offu Lige prvaka. Da, odličan početak sezone definitivno. Mogu reći da je to isto jedna razlika u odnosu na moje vrijeme prije 8 godina u Dinamu, gdje sad ima dosta više navijača i to je jedna od stvari koje se najviše veselim. Tako da play-off Lige prvaka isto tako, Europa u biti zagarantirana. Jedna jako, jako lijepa stvar za cijeli klub, pa tako i za nas igrače i za navijače. I kažem, svi preduvjeti su tu da ovo bude jedna jako lijepa sezona. Marko, nećemo te više gnjaviti, nisi imao vremena za odmor, pa te ostavljamo da se malo odmoriš. Još jedan put čestitamo ti i još jedan put dobrodošao. Hvala lijepo.